Ja sam Adrijana Cvrtila. Prije godinu dana kazneno sam prijavila gradonačelnika grada Kutine, bivšeg predsjednika gradskog vijeća, potpredsjednika gradskog vijeća te bivšeg vijećnika gradskog vijeća grada Kutine. Nakon toga uslijedila je istraga USKOK-a te su akteri ubrzo nakon toga završili u istražnom zatvoru. Za to vrijeme smijenjena sam sa mjesta direktorice gradske tvrtke Eko Moslavina te sam ubrzo nakon toga dobila i otkaz ugovora o radu i završila na cesti. Za vrijeme dok su bili u zatvoru, akteri su primali plaću. A ja u godinu dana na Općinskom sudu u Kutini nisam imala niti jedno ročište u svojoj sudskoj borbi za nezakoniti otkaz. Što želim reći? Želim reći da zviždači nikako nisu negativci, da su oni prva crta obrane u borbi protiv korupcije. A kako se ova država odnosi prema njima? Pa pogledajte na mom primjeru. Netko tko je završio u istražnom zatvoru primao je za to vrijeme plaću. Onaj tko je prijavio nepravilnost završio je na ulici. A što je najgore u tom svemu je što ja financiram također sa svojim novcem, isto kao i ostali građani, borbu sudsku protiv zviždača. Tvrtka Eko Moslavina plaća odvjetnike koji zastupaju to trgovačko društvo u radnom sporu protiv zviždača. Vidite, to je ono što ne valja. To je ono što zajednički moramo mijenjati. Pokrenimo se.